Pozdrav mališani moji, danas je 22.4.2020. godine. Po čemu je ovaj datum poseban? Ovaj datum je poseban zato što je danas i svake godine 22. travnja dan planeta Zemlje. Učiteljice, ali zašto o tom pričamo na satu hrvatskog jezika? E, to ćete saznati kad vam pročitam ono o čemu danas moramo govoriti. No prije nego krenem sa čitanjem, moramo se prisjetiti koje smo mi to sve vrste tekstova do sada obrađivali od prvog do sada četvrtog razreda. Obrađivali smo pripovjetku, priču. Koje su odlike pripovjetke priče? Znači, to je prozni tekst koji ima svoje osnovne dijelove. To su uvod, glavni dio i zaključak. Čitali smo bajke. Koje su odlike bajki? Odlike bajki su nestvarni likovi, nestvarni događaj. Zatim smo čitali basne. U basnama životinje i neke nežive stvari dobijaju ljudske osobine. Kada nekim životinjama ili stvarima dajemo ljudske osobine, to zovemo poosobljavanje ili personifikacija. Učili smo i što je to pjesma. Kako ćemo prepoznati pjesmu? Pa naravno, pjesmu ćemo prepoznati po stihovima. Što je stih? Stih je jedan redak u pjesmi. Kada grupiramo nekoliko stihova u neke grupice, onda dobivamo kiticu. Osim stiha i kitica, odlika pjesme je i rima ili srok. Što je rima ili srok? Rima ili srok je podudaranje zadnjih riječi u stihovima da slično zvuče. Na primjer, mama, tama, bijelo, sjelo i tako dalje. Mi ćemo danas pročitati pjesmu I ja volim prirodu, koju je napisao Miroslav Slavko Mađar. E, to vam je poveznica zašto upravo na današnji dan. Jer on govori o tome da i on voli prirodu. Znači, pjesma koju ćemo danas obraditi zove se I ja volim prirodu Miroslava Slavka Mađara. Pa poslušajmo. I ja volim prirodu. I ja volim prirodu, a ti? Ja volim kad ruke grane njiše pred oluju i kišu, a ti? Ja volim kad se oblaci brišu i mirisi udišu, a ti? I ja volim kad trave uzrastu i rijeke nenadano poteku olujno narastu, ti? Ja volim kad čisto sjeme nikne i pastir svirne, jelen rikne, a zelenilo šikne. A ti? Ja volim vrt kad se veselo naseli i voćke ožive, popnu uvis, sunce u sutom zavali. A ti? Ja volim kad jako zašume morski vali i lađe napune jedra bijela
kad je pučina cijela, a ti? I ja volim kad mi mjesec sjedi nad sanjivom glavom i kad se posvađam s javom, kad i sudbu zovem zdravom, a ti? Ja volim kad mi misli izmisle dobro stanje i čisti zrak utječe na nadu i ufanje, kad su glavne sanje, a ti? Ja volim kad je jednostavno biti i kad je sve samo ljepota oko nas, kad odjekne stasit glas, a ti? Ja volim kad se objasni okoliš i kad priroda čini prave stvari i kad usneš duboko u travi, a ti? I ja volim kad se priroda budi i kad krenu po sebe ljudi, a ti? Eto, djeca, čuli smo pjesmu, a sad ćemo o njoj malo pričati. Recite vi meni, jeste li razumjeli sve što piše u pjesmi? Jeste li razumjeli neke riječi? Što, na primjer, znači riječ šikne? Šikne znači ispušteno u velikom lazu, odnosno brzo naraste. Što je to java? Java vam je ono što se događa sada, stvarnost, jer za razliku od sna kojeg sanjamo, java je ono što živimo. Zatim postoji riječ sudba. Ovdje ju je naš pjesnik iskoristio kao kraticu, jer mu je bolje tako pasalo u pjesmi umjesto riječi sudbina. Što je ufanje? Ufanje je nada. A recite mi, tko je Stasit? Stasit je ona osoba koja je visokog rasta, uspravnog držanja. No dobro, ajmo mi sada ponovo pročitati prvu kiticu. I ja volim prirodu, a ti? Koliko ova naša kitica ima stihova? Samo dva. Prvi je i ja volim prirodu, a drugi, a ti? U prvom stihu i ja volim prirodu, ajmo lijepo prvi stih rastaviti na slogove. I ja volim prirodu. Koliko imamo slogova? 7. U drugom stihu prve kitice imamo i, a, ti. Kad to rastavimo na slogove, dobivamo broj. A, ti. Znači, ovaj drugi stih ima samo 3 sloga. Pročitat ćemo i drugu kiticu. Ja volim kad ruke grana njiše pred oluju i kiše, a ti? Vidimo da ova kitica ima 3 stiha. Prvi stih ima ja volim kad ruke grana njiše, znači 10 slogova. Drugi stih pred oluju i kiše, 7 slogova. I treći stih, a ti, a ti. Znači, ovaj treći stih
ima samo tri sloga. Znači, kad pogledamo cijelu našu pjesmu, možemo vidjeti da su u pjesmi stihovi nejednake duljine. Duljinu stihova određujemo po broju slogova u svakom stihu. Pogledamo li našu pjesmu, vidjet ćemo da se neke riječi stalno ponavljaju. Između ostalog, ja volim i a ti. Zašto naš pjesnik to stalno ponavlja? Upravo zato da bi dobio ritam ove naše pjesme. Sada, kad smo ovo sve lijepo objasnili, ponovo ćete glasno sa potpunim razumijevanjem i naglascima pročitati pjesmu I ja volim prirodu. Nakon toga ćete riješiti zadatke u udžbeniku na 197. i 198. strani. Kad to napravite, u bilježnicu prepišite plan ploče. Pokušajte u bilježnicu, nakon što napišete plan ploče, napisati i neki stih, neku kiticu, koja ima veze s ovom našom pjesmom. Što volite u prirodi i onda me pitajte što volim ja. Može? Eto. Do skorog viđenja. Pozdrav!